Puno se toga trebalo dogoditi da bi te večeri vjetar baš tako promijenio smjer. Trebale su se dogoditi stvari koje nisu morale, ali su se ipak dogodile. Da bi tog četvrtka vjetar tako okrenuo, morali su se steći uzroci. Počeli su se gomilati daleko i puno ranije, iznad Atlantika, gdje se nad Biskajskim zaljevom posljednjih dana veljače formirala fronta toplog i vlažnog zraka. Oceanski se zrak danima skupljao iznad zapadne francuske obale, pa se 2. martovskog ponedjeljka zavukao između Pirineja i francuskog središnjeg masiva. Tog ožujskog dana ciklona je prostrujala istočno prema Sredozemlju. Putem je okrznula visoke Korziganske gore i skrenula na sjever prema Ligurskoj obali. Na Ligurskoj obali, stoga to poslije podne zapuhao južni kišoviti Lebić. Da bi narednog četvrtka vjetar nad Splitom tako naglo promijenio smjer, oceanski se zrak nad Ligurskom obalom morao sudariti s Alpskim masivom. U dodiru s mrzlim planinskim zrakom oblikovao se kovitlac Dženovske ciklone i krenuo put istoka preko Patske doline koja mu prostrana i ravna nije pričinjavala prepreku. Do utorka ujutru Dženovski je vrtlog bio nad Tršćanskim i Kvarnerskim zaljevom. Nad Jadranom je počelo kišiti, onako kako često kiši kad zima prelazi u proljeće. Ali da bi te noći vjetar tako naglo krenuo na buru, moralo se dogoditi još nešto. Tog poslijepodneva nad južne se Alpe, krasi Panonsku nizinu sa sjevera, trebala spustiti ciklonalna depresija. Fronta hladnog polarnog zraka do utorka se popodne iz ruskih stepa spustila do slovenskih i ličkih kotlina, nedaleko od Jadranskog mora. U dolinama je stoga zasnježio posljednji pršavac kojim se kontinent oprašta od zime. A dok je u zaleđu priobalnih planina snježilo, na njihove su se hrpte navukle kape nevino-bijelih oblaka koje su lokalci nazivali brv. Bila je već sredina ožujka, dan je produžio, a Jadransko se more počelo zagrijavati na zubatom kasnozimskom suncu. Uz more je i dalje bilo toplo, a vjetar je donosio vlažni zrak s jugoistoka. Puhalo je meko, kišno jugo, vjetar pun omamljujuće vlage i nezdrave memre. Do srijede ujutru središte polarne anticiklone počelo je kliziti duž priobalnih gorskih bila južnije i istočnije, tjerajući ciklonalnu depresiju da se pomakne niz obalu na jugoistok. Stražnja strana ciklone povukla je hladni kontinentalni zrak preko obale dalje prema jugu. Na sjeverozapadu se vrijeme razvedrilo, a barometar počeo rasti još i prije nego što je jugo prestalo puhati. Ništa se od toga nije moralo dogoditi, ali dogodilo se. Dogodilo se baš tim i takvim redom, kao što se dogodi često sredinom marta, zbog čega pučka meteorološka predaja ispominje 3 poslovične marčane bure. Dogodi se tako često sredinom marta, pa se dogodilo i te srijede poslijepodne. Polarna je anticiklona klizeći put juga, do srijede u sumrak stigla do zaleđa Splita. U srijedu, u kasnu večer nad planine Mosor i Biokovo, navukle su se papirjaste oblačne kape koje su se čak i u noći bez mjeseca jasno bijelasale. U srijedu poslijepodne barometar je u Splitu počeo padati. Na sjeverozapadu se obzor razvedrio, a iz sjeverno-sjeverozapadnog smjera počela je puhati suha, hladna, ali blaga tramuntana. Mogao je takav vjetar trajati još dan ili dva. Mogao je puhati još neko vrijeme postojano, sve dok rep anticiklone ne skrene dublje prema Balkanu. Ali nije trajao. Polarni je zrak zakrenuo prema moru i nešto iza ponoći udario u hrpte posljednjih priobalnih planina. U ponoć tog četvrtka na planine Dalmacije stigla je fronta ledenog ruskog zraka, a nad morem je trulila kružnica onog drugog zraka, vlažnog i atlantskog, toplog i depresivnog,
zraka koje je iz Biskajskog zaljeva dovukla dženovska ciklona. Dvije su se fronte mogle susresti negdje drugdje, u nekom drugom trenutku, ali susrele su se tada, tog četvrtka nešto nakon ponoći. Vjetar je naglo promijenio smjer za 90 stupnjeva. Tramuntana je prestala, a počela je bura. Stala je puhati kroz planinske klance, sedla i kudure, rušeći se nadolje prema toplom zraku koji je gnjio uz površinu mora. Vjetar je puhao s vrhova brda poput ledenog bijesnog rušilačkog slapa. Vlage je nestalo. Naglo je zahladnjelo. Ništa se od toga nije trebalo dogoditi. A ipak dogodilo se. Onako kako se nad istočnim Jadranom dogodilo 1000 puta, ponavljajući isti vječni obrazac. Stariji od ljudi, stariji od kuća, gradova, nacija i jezika. Obrazac koji se ponavljao kad ljudi tu nije bilo, a ponavljat će se jednom kad ih više ne bude. Nije se to moralo dogoditi, ali se dogodilo tog četvrtka u noći. Nad Splitom je zapuhala jaka orkanska bura.